Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav na početku smog drugog polovremena finala europskih sveučilišnih igara. Rezultat je 1-1 u finalu u kojem su se susreli sveučilište Portugala Minha i njemačkog Bochuma. U prvom dijelu gledali smo solidnu, vrlo dobru utakmicu koju su bolje otvorili igrači Bochuma i poveli u 28. minuti pogotkom Bengscha. Međutim, nakon toga uslijedile su minute Portugalaca koji su preko Pedra Oliveira u 34. minuti došli do izjednačenja, a to je rezultat bio prvoga dijela. U nastavak smo ušli bez promjena, tako da ćemo se još jednom podsjetiti prvih 11 Bochuma. Na vratima je Foher, desno Maldea, na stoperskim pozicijama Foss i Lotters, lijevo Apolinarski, u veznoj liniji Kaspari, Mengart i Debovijak, na krilnim pozicijama desno Marc, lijevo Bengsch i u vrhu napada Vibe. Kod Minha na vratima je Joao Martins, na desnom bočnu Vieira, stoperi su Alves i Joao Ferreira, lijevo je Araujo. Ispred njih je Pedro Oliveira, desni vezni Araujo, pa Bruno Correa, Augustino Soares, Vitoro Ribeiro i u vrhu napada usamljeni Antonio da Meida. Da vidimo na što su se odlučili treneri i jedne i druge momčadi u ovom nastavku, da li će preuzeti više rizika i tražiti taj pogodak koji bi mogao donijeti naslov, ili ćemo gledati podjednaku utakmicu koja bi se mogla riješiti u posljednjim minutama. Ubačaj sa strane za Minho. Nisu to najbolje riješili da Meida i Vieira, tako da je lopta kod igrača Bochuma. Tomislave, promjena nema ni kod jednih ni kod drugih. Pa da, ja bih volio biti u skladionici i slušati što su treneri govorili, a ovih par dana sam imao priliku razgovarati sa njemačkim trenerom. On u razgovoru netipično njemački razmišlja i želi igrati, ali ipak mislim da bi volio ovu utakmicu pobijediti. I vjerojatno je traži od igrača da budu oprezni, sigurno ne koristi riječ rizik. Sa trenerom Portugalaca smo uspjeli samo prije utakmice razgovarati, pa nemam dojam kako razmišlja, ali mislim da je ovo jako, jako oprezno. Pogotovo nakon greškice Portugal da će biti još opreznije. Da, vidjet ćemo na što su se odlučili. Jasno je, ulog je velik. Međutim, pitanje je kako igrači stoje sa snagom. Pričali smo, ovo im je šesta utakmica u 7 dana. I promjene će biti nužne i kod jednih i kod drugih. Evo, nove zadaće za Pedra Oliveira koje je u ovom susretu zaista nebrojeno puta izveo slobodan udarac. Vidimo kakvu zamisao sada ima. Oštra lopta, čisti to Mengart. I to što nema izmjena isto pokazatelj da treneri su oprezni, jer neće remetiti mir iz prvog poluvremena. Evo sada jedan prekršaj, da vidimo na kakav karton će se odlučiti sudac. Mirčea, žuti karton za Portugalce. Jedan onako, kako mi u nogometnom svijetu kažemo, pametan prekršaj. Evo još jedan te situacije. Joao Ferreira je zaradio taj žuti karton. Ispred Vibea sada to kupi Joao Martins. Odmah se traži da Meida. No Foss je to pročitao, tako da će biti ubačaj sa strane za Portugalce. Evo sada jedna neugodna lopta dolazi. Međutim, odlična reakcija Lottersa. Kaspari sada pokušaj za Bengscha. Nema prekršaja ovdje. Oliveira. I sada prekršaj i novi
žuti karton na utakmici ovoga puta za stopera Bohuma Lottersa. Evo još jednom te situacije. Lijepo se izbacio ovdje na vanjski dio stopala Ribero. Lotters ga ovako u naletu pokupio. Sudac Mircea dosudio je novi prekršaj za Minho. Evo, ovo je opet dosta interesantno. S polu s distance, kako se često kaže, centaršut i samo tri igrača u 16 metara. Na šest Njemaca. Da, čak četvorica su ostali u osiguranju, a gotovo da jedan igrač Bohuma nije niti na centru, da, niti na polovici terena. Da vidimo, hoće li biti desna noga Ricardo Oliveira ili lijeva Ribeira. Do sada je to izvodio Oliveira i ovoga puta dobar centaršut na drugu vratnicu, međutim zakasnio je tamo João Ferreira i na kraju samo lopta za vratara Fohera. Njeho koji se odlučio ovako sa kapom na glavi odraditi ovih drugih 45 minuta, naravno radi sunca. Mengart, dobra kombinacija Kasaka s Perijem, međutim nije to bio dobar pas prema Mercu i lopta je kod Minha. Da, ponovno ovih uvodih 5-6 minuta proteklo je bez velikog rizika. Jedni i drugi ponovno čekaju nekakvu svoju priliku iz polu kontre i kontre. Dosta se griješi u ovim uvodnim minutama. Dosta isprekidena igra. Vidjet ćemo kakva rješenja imaju sa klupe i jedan i drugi trener i kada će se odlučiti na te zamjene. Vrlo vjerojatno oko 70. minute možemo očekivati nekakve prve promjene. Da, i to će biti interesantno. Biće interesantno da li će mijenjati zadnje linije. Tako da vjerujem da će te igrače ostavljati do kraja. Novi prekršaj. Vjerojatno ćemo još puno puta rekli da je jako, jako oprezno to. Sada jedan nespotrebni start. Jedan nespotrebni start. Malde, Rumunja Malde. Na Juanu Aruhu. Nije se sudac Mircea odlučio na karton u ovoj situaciji. Inače, što se zamjena tiče, trener Ribeiro na klupi ima pričnog vratara Carlosa Pereiru. Tu su Gil Castro, Diego Silva, Ruben Teles. Evo da ispratimo ovaj centaršut, dobra prilika. Međutim, zaleđe je, ipak ostaje 1-1. Dakle, ima Diego Silvu, Rubena Teleša, Joana Silvu, Fabio Rega, Joakima Pejota, Ricardo Silva. Zbog kartona nije na raspolaganju trenera portugalske momčadi. Kod Bohuma na klupi su pričuni vratar Hermes, Felix Berge, Robin Bauer, Julian Helmich, Peter Rios, Pfaffenschmidt, Rafael Grasser i Tim Zeidel. Vibe u duelu sa Ricardom Oliveirom, koji je pobjednik tog duela. Evo još jednom ove situacije. Da, zaleđe stopera Žara Ferreire. Ove ostale utakmice koje su danas igrane za plasman su obelovale nervoznom svađom i
i nekorektnim ponašanjem, a ova utakmica je stvarno, što se igrača tiče, međusobno poprilično korektna. Da, spomenuli ste mi to u razgovoru prije utakmice, da je dosta je nervozan ovaj turnir, pogotovo u vašoj skupini bio. Vi ste igrali sa Bohumom i ovaj igrač brojem 16, Maldea, je u toj utakmici bio posebno nervozan. Na toj utakmici igrao lijevog bočnog i dosta nervoze je iskazivao sa komentiranjem i prigovaranjem našim igračima. To je taj rumunjski temperament. Da. Sada Merci kod lopte. Na našu hrvatsku mirnoću. Kaspari. Pozadinu. Prema Maldeji koji griješi. Evo sada šanse za kontru Portugalaca. Dobro to ide. Evo ga sada Pedro Oliveira. Dobra lopta za Ribera. To je prošao. Traži udarac lijevom. Dobar udarac. Dobar je to udarac bio. Gađao je onaj suprotni kut. Ribeiri međutim nije pogodio. U 56. minuti ostaje 1-1. Evo i prve veće opasnosti u drugom dijelu. Stvorili su je igrači Minja. Korea zabada se u sredinu. Opet dobra lopta prema Ribeiriju. Ipak spreman je na to bio Lotters. Korea. Evo i navijača iz Bohuma. Možemo slobodno reći da su poprilično ispunjene ovdje tribine na stadionu u Lučkom. Pretežito naravno navijačima sveučilišta Portugala, iz Portugala i Njemačke. Vidimo za šta se sada odlučio sudac Mircea. Za prekršaj za Bochum. Joao Araujo je napravio na Mengartu. Evo vidimo i priprema se i prva izmjena. Prva izmjena bit će kod igrača Bochuma. Zaleđe. Tako je, prva izmjena bit će kod igrača Bohuma. Dolje je spreman Rafael Graser. I evo ga. Ne, ipak ćemo pričekati sljedeći prekid. Čini se da je trener Bohuma vidio da je mu je nužno potrebno osvježenje u momčadi. Almeida. Ponovno dobro građenje napadača Minja. Iako je početak življi nego prvi dio, mislim da bi trebali početi sa željama kada da se dogodi. A mislim da bi opet ponovno jedan pogodak malo preokrenuo stvari na terenu. Da vidimo sada. A evo, ja se sad usudim reći da mi je Portugal puno bolja, kvalitetnija ekipa, da su tehnički bolji. Ja bih volio da se upuštaju više rizika. A Njemci, ko da, Njemci. Da, vidljivo je da su Portugalci puno tehnički bolja momčad. Evo sada novi oštar start.
Joao Ferreira i to će biti novi žuti karton. Da, tehnički su puno bolja momčad Portugalci od Njemaca. Bochum onako djeluje baš pravo, njemački organizacijski jako dobro stoje na terenu. Da, postoji uzrešica, nogomet je igra 11 protiv 11 u kojoj uvijek pobjeđuju Njemci. Ne znamo kako će danas završiti, ali mislim da su Njemci baš natjecateljska momčad i da nisu baš pretjerana kvaliteta, a Portugalci mi se čini da su baš kvalitetni igrači. I evo nam i te prve izmjene koje smo najavljivali. Ulazi s brojem 15 Rafael Graser. U 61. minuti, a izašao je baš taj spomenuti Rumunj Maldea. Nema nikakvih rotacija unutar formacijskog dijela, tako da je Graser otišao na poziciju Maldea, znači na desnog beka. Evo, upravo suprotno je trener Njemaca napravio promjenu u zadnjem redu. Obično treneri ne vole mijenjati zadnju liniju radi mira. Da, ali vidljivo je bilo od prve minute da teže toj igri po bokovima, da dosta visoko stoje ti bočni igrači, tako da se vjerojatno tu puno potrošio Maldea. I zbog toga je možda i došlo do te zamjene na toj poziciji. Da, vidjet ćemo da li je igrač koji išao više orijentiran prema napadu. Prekršaj VBA. Suca bih pohvalio da jako dobro izgleda, mada nije imao neke sporne situacije. Da, sudac igra, odrađuje vrlo dobar posao, ipak radi se o sucu koji sudi prvu rumunjsku ligu, već smo spomenuli to u onom uvodnom dijelu. Sudac koji je inače pod UEFA-nim programom koji se zove Core Talent, će sudac kojeg bi mogli u narednom periodu gledati i na europskim terenima kao glavnog suca. Da. Nama je sudio dvije utakmice i stvarno je to dobro izgledalo. Evo sada jedne neugodne dobre lopte i sada odlična šansa, međutim još bolja reakcija Lottersa i da vidimo, ipak crveni karton. Odlučio se, evo, spomenuli smo suca Mirčeu prije samo nekoliko trenutaka. Opet želje i pozdravi, htjeli smo spornu situaciju, ove sporne situacije. Evo moj još dojam je da je čist start. Još jednom, bio je prvi na lopti Lotters, malo je u tom klizećem startu zahvatio Araujo, a sudac se odlučio na crveni karton. Evo još jednom te situacije da vidimo. Da, Lotters je ovdje prvi na lopti. Mislim da je ovo čista. Mislim da ovdje nema riječi o prekršaju. Da, evo ista situacija. Možemo... Dva gledišta. Pokupio je loptu lijevom nogom, ali je tijelom pokupio igrača. To je uvijek sporno. Sa našim popularnim okom Sokolovom, kad se počne filozofirati oko toga, to je način razmišljanja. Bilo bi dobro da ga imamo poslije utakmice, međutim, da. Na zasluženom je godišnjem odmoru. Evo sada odlična situacija za Portugalce i vrlo vjerojatno njihovog stalnog izvođača ovih prekida, Pedro Oliveira, koji je i namjestio tu loptu 17 metara. Dobra pozicija i dobra šansa za Minho. U teškoj situaciji se sada nalaze igrači Bochuma, imaju igrača manje. Da vidimo ko će na kraju odlučiti izvesti ovaj slobodan udarac. Kod lopte su Oliveira, Ribeiro i Korea. Naravno, bit će to Oliveira uz živi zid. I uspjeli su se obraniti igrači Bochuma. Da, možda je mogao sudac to riješiti žutim kartonom na sveopće zadovoljstvo, ali da vidimo sad kako će se sad odvijati stvari. Da vidimo, treba naravno, bit će sada i rotacija kod njemačkog sveučilišta. Vratio je kapetana u zadnju liniju. Igrač je izgleda, da, Mengar će preuzeti tu stopersku poziciju. Tako je. Dva zadnja vezna ostaju. Dva zadnja vezna. Kasper je onako bio malo više prema napadu. Sada je povučen
na ovu poziciju zadnjeg veznog uz Debovijaka. Amerca je gurno u vrh napada sa Vibeom. Da vidimo, mogu li Portugalci sada da, evo, prvi iskoristiti znakova tu nervoze. Brojčanu nadmoć. Pa ja bih volio da sad Portugalci pokažu više hrabrosti. Jer su, mislim da su tehnički dobri igrači. Čak vrlo dobri. To je ta portugalska škola nogometa. Iako smo na ovom evropskom prvenstvu gledali jedan sasvim drugačiji Portugal od onog kakvog smo navikli. Momčad koja je odradila odličan taktički turnir na europskom prvenstvu i na kraju došla do naslova. Da, meni Portugalci su u grupi, sam gledao sve utakmice. Ako se ne varam, niti jednu nisu pobjedili. Ne, niti jednu pobjedu nisu imali. Čak su, sam upravo, nisam siguran. Bili su na rubu ispadanja. Ali mislim da su imali najviše udaraca po golu. I gledao sam svaku utakmicu i stvarno su, moj dojam je, osobno su mi dobro igrali grupu, ali rezultatski loš. I nisam siguran da imali su jako puno udaraca po golu. Jesu, imali su najviše udaraca nakon grupne faze. Međutim, baš suprotno ovim dečkima, jer mislim da ovi nisu imali puno udaraca po golu. I mislim da ne igraju hrabro i ne riskiraju. Na trenerovom mjestu, na mjestu trenera Portugala s ovom ekipicom bi puno više riskirao. Vidjet ćemo na šta se odlučio trener Portugalaca Ribeiro. Za sada ne ostavljaju dojam da ih ima više na terenu. Nije uspio to tamo stići Graser i bit će ubačaj sa strane za Minho. U 67. smo minuti, rezultat je 1-1. Dosta mirno treneri vode utakmicu, s obzirom na ostale utakmice gdje je bilo dosta žustro s klupe. Sada novi prekršaj i novi žuti karton, ovoga puta za Fosa, ako se ne varam. Fos starta da Meidi. Slobodnog udarca za Pedro Oliveira traži se na drugoj vratnici Joao Ferreiro. Spreman je na to Apolinarski. Vidimo sada, kod lopte dolazi Ribeiro. 1-1 sa Apolinarskim, prošao je Ribeiro. Ipak odlazi lopta preko noge. Da, nakon one pete Njemaca, konačno neki malo nogometniji potez. Mislim da Portugalci bi to mogli češće raditi, ja bi im dozvoljavao da to rade. Novi duel da Meida, Apolinarski. Prekršaj za Bohum. Broj 13 bi se vrlo rado posvađao s nekim, ali Portugalci dosta korektni. No, dosta je korektna utakmica, to stvarno moramo napomenuti, iako ima dosta kartona, čak i prekršaja. Međutim, vrlo korektno i jedni i drugi to odrađuju. Mengart. Zanimljiva taktika Portugalaca koji unatoč brojčanoj nadmoći ovako čekaju na svojoj polovici. Evo sada jedan centar šut Apolinarskog. Međutim, samo u gol out za vratara Portugalaca Joao Martinsa. Ferreira. Evo nas u 70. minuti. Posljednjih 20 minuta je pred nama. I dalje rezultat 1-1.
Ponovno su ovu situaciju dobro riješili obrambeni igrači Bohuma. Traži se Merc. Merc. I bit će udarac iz kuta za Bohum. Da, sve više i više ćemo gledati ovakva rješenja kojim će se dugim loptama tražiti igrači Bohuma. Ovo je bila jedna takva lopta. Da, preoprezni Portugalci, evo, iz svih 10 je došlo u 16 metara. Da, zanimljiva su ove obrambene postavke kod tih udaraca iz kuta i kod jednih i kod drugih. Sada jedan udbačaj, oštar. Ribeiro to čisti. I bit će to out za Minho. Suarez. Nije sad više prostora za Oliveiru. Araujo. Ponovno se traži da Meida. Povratna lopta za Koreju. Prebacivanje strane. Ovdje je sada Araujo. Suarez. Ponovno Araujo. Oliveira. Evo, Portugalci baš lijepo šamaraju tu loptu i ne znam zakaj ne riskiraju više sa rješenjima u dubinu. Kad dođu tu već pre 20-30 metara, ne znam zakaj ovi vezni igrači koji dobro barataju loptom. Evo sada jedne opasne... Ne ulaze u više rizika i okomitnim dodavanjima dođu do gola. Da, ne uzimaju previše rizika još uvijek. Iako je još 19-18 minuta do kraja utakmice. Mislim da mi treneri tu dosta utječemo na igrače, jer mislimo da igramo napadački, a zapravo igračima tokom sastanka treninga stalno govorimo pazi od traga, zatvori. I nesvjesno zapravo igrače sputavamo i ne, zapravo im govorimo da ne ulaze u rizik. Graser u pozadinu do Fohera. Evo, to je toliko oprezno. Da, ne odlučuju se na pressing igrači Portugalskog sveučilišta. Nova duga lopta za Merca. Nije to najbolje očistio Diogo Araujo. Evo, sad u ovom izlasku oni će to sigurno kroz dodavanje riješiti. Evo, sada da. Bez problema. Prilika za polu kontru i kontru. Evo, Portugalaca. Za prvi put da ih je 5 došlo u završnicu, ali njihov najbolji igrač neće se priključiti. Evo, odličan dubli pas Ribera i ulazak u kazneni prostor. Pokušaj povratne lopte, no dobro je reagirao tamo Graser. Mislim da je ovaj napad prethodni bio pokazatelj kako bi Portugal trebao svaki napad napraviti. Znači čim dođe lopta do broja 6, koji ovog momenta baš i ne želi loptu. Ja, vjerojatno je već i kod njega umor. Vidljiv. Dobro Apolinarski, ali gubi loptu. Sada vidimo da Meida. Evo, to je sve Meida. Točno dodavanje. Vjera. Uspjeli su i to očistiti igrači za sada, barem odlučio se na ovo rješenje. Mengart nije previše rizika uzeo. Biće ubačaj sa strane za Minho. Oliveira. Korea. Alves. Opet sve na stranu. Ribeiro. Izgubio je loptu Ribeiro. Sada Merc. Merc, lijepo Merc rješava ovu situaciju. I tu pročitao njegovu namjeru Oliveira. I lijepo prošao. Evo, dobro rješenje. Prekrasno Portugal. Da Meida. Ulazak. Da Meide. Pokušaj. I ponovno to čiste igrači Bohuma. Mislim da bi Portugalci sad trebali brže loptu u igru ubacivati. Ne čekati. Evo nam i nove izmjene.
u 75. minuti. Ući će Rios Pfaffenschmidt, a izdaći strijelac pogotka Mathien Bengsch. Oprostite, kako ste rekli ko ulazi? Rios Pfaffenschmidt. Novi napad Portugalaca. Opet izmjena jedna koja nije donijela nikakve taktičke promjene kod Bochuma. Tišao na desno krilo Pfaffenschmidt. Gdje je i igrao Bengsch. Ponovno se traži Dameda. Dobar skok Mengarta i prekršaj za Bochum. Evo vidite, gledatelji uživaju na tribinama. Pa pohvalio bi ekipu Finske koja ima svoje navijače koji su stvarno glasni, grlati, svaku utakmicu ih prate uz određenu količinu tekućine u sebi i oduševljeni su ovim suncem i vremenom. S nama su bili u grupi pa smo ih imali prilike 3 dana gledati. Da, s vama je bila momčad Ivi Skale. I sada jedan nesmotreni start Pedro Oliveira. Nema kartona, međutim prekršaj za Bochum. Evo još jednom te situacije. Merc, da, bio je to visoko lakat prema licu Merca. Međutim, sudac Mircea ovdje nije pokazao karton. Može li Bochum ovako iz prekida možda iznenaditi Portugalce? Izvođač ovog slobodnog udarca bit će Merc. Zanimljivo se brane Portugalci i držeš se za ruke. Da. Vidimo. Merc. Pročitao je to tamo. João Ferreira. I na kraju pomoćni sudac pokazao je zaleđe, lopta će biti za Portugalsko sveučilište. Ulazimo u posljednjih 12 minuta utakmice. Naravno, Bochum u dosta većim problemima, iako ne rezultatski 1-1 je, međutim, Portugalci imaju igrača više. Evo sad jedne dobre akcije. Lopte Joan Araujo. Opet loša ideja Soareza. Sada ćemo vidjeti hoće li se portugalski trener odlučiti ipak preuzeti rizik i odvesti ovu utakmicu. Pa upravo ispod nas portugalski trening i ne vidim kod njega neke znake da bi volio malo više napasti. Evo sad jedne dobre prilike da vidimo pokušaj dubinske lopte za Ribera. Mengart je to pročitao i riješio ovu situaciju. Međutim, pogreška Grasera. Dameida, povratna lopta, dobar pokušaj Soareža, ali nije stisnuo dobro loptu. Ali opet je 6 igrača Portugala ostalo od traga na 2 Njemca. Ne znam da li bih kod trener odolio ne reći igračima da više rizika uzmu u igru. Vidjet ćemo, ulazimo sada u posljednjih 10 minuta. Možda je to vrijeme kada se trener Ribeiro odlučio za rizik i pokušaj da riješi ovu utakmicu prije 11 teraca. Evo žuti karton. Evo nekog savjeta s klupe.
Žuti karton za Debovijaka u 80. minuti. Start na Suarezu. Sada je bio neki savjet. Prema Bruni Koreju, ako se ne varam, broju 8. Pomoćnog trenera Portugala. Nadam se da su se koristili riječi rizik. Ovo sada je poigravanje Bohumovih igrača. Uspio je to stići na kraju Mengard i očistiti ovu loptu. Međutim, novi pritisak Portugalaca. Ponovno Mengard. Evo ga. Merc još uvijek ima snage. Da. Evo, pogledajte kako je strčao Merc u sprintu. Iznudio aut za svoju momčak. Ponovno Merc. Lijepo rješenje, lijepo je ovo rješio Merc. Sada se tamo traži Pfaffenschmidt. Međutim, pročitao je to vratar Portugalaca Joao Martins. Vidimo novu organizaciju napada Portugalaca iz zadnje linije. Vjera. Ponovno je Merc to ispratio dobro i natjerao Vjeru na pogrešku. Vjera, Ribeiro. Biće ipak out za Bochum. Evo, broj 13, uporno, evo malo uporno traži kavgu. Evo, malo nervoze. Ali Portugalci su stvarno korektni. Mengard za Fohera. Merc. Mengard, evo sad malo poigravanje, ipak dobro su to riješili igrači Bochuma. Graser, bacivanje sa strane. Bližimo se polako toj 90. minuti, 83. minuta. Nismo vidjeli nikakvu veću prigodu u ovom drugom dijelu. Od isključenja se sve odvija kako Njemci žele. I mislim da se privodi kraj utakmice kako oni poželjeli. Graser, Pfaffenschmidt, dobra ideja. Čutim pravovremeni izlet kapetana Giovanni Aveša. Gaspieri. Start. Koji je sudac okarakterizirao kao, čini se, prekršaj za Bochum. Da, Araujo je startao na Gaspierija. Vidimo ovu sada situaciju, Bochum, novi slobodni udarac. Nije to priletilo tamo na prvoj vratnici portugalskog igrača. I novi gol out za Martinsa. Evo, čini se da portugalski trener poziva jednog od svojih igrača na zagrijavanju. Stvarno ne vidim razlog zašto trener Portugala nije hrabri i ne želi da njegovi igrači malo više riskiraju da krenu u napad. Mislim da je Portugal puno bolja ekipa nego što pokazuju. Biće izmjena i kod Bochuma. Lazi Zajdel. Pripremljen je dole u četvrtog suca. Sada jedna duga lopta. Evo sada da vidimo ovu situaciju. Suarez. Odlična lopta, drugu vraticu i fantastična akcija. I 85. minuta.
Minho dolazi do tog drugog pogotka I vrlo vjerojatno I do naslova europskih sveučilišnih prvaka. Fantastična akcija, odličan pregled igre Soareza. I zabio je pogodak Joana Araujo za 2-1. Joan Araujo, fantastična lopta Soareza I odlična završnica. Neobranjivo za 2-1. Evo još jedan, pogledajte, na drugoj vratnici, odličan pregled igre. I ovo je stvarno bilo neobranjivo. Odlično je poklopio tu loptu unutarnjim dijelom stopala. Joan Araujo I doveo Minho u vodstvo 2-1. Ovo je potvrda da je ovo prekrasno bilo tehnički izvedeno sve. Ali još uvijek sam mišljenja da su nam Portugalci ostali dužni. Ja mislim da mogu puno, puno bolje izgledati, samo da su malo hrabriji. Da, u teškoj situaciji su sada igrači Bohuma, osim što su u rezultatskom minusu, imaju igrača manje. Evo ušao je taj Zajdel kojeg smo najavljivali prije nekoliko trenutaka I da vidimo sada kako će reagirati igrači Bohuma. Naravno, nemaju više šta čekati, moraju ići na taj izjednačujući pogodak. Da Meida. Out za Bohum. Mengart. Ponovno je vratio Mengarta sada u veznu liniju. Jasno, nema se šta puno čekati. Moraju ići po pogodak. Prekršaj za Minho. Ulazimo u posljednjih 3 minute utakmice. Naravno, bit će sudačkog produžetka. Evo izmjene kod Portugalaca. Izlazi taj napadač, robustni napadač. Antonio Dameida koji je odradio vrlo dobar posao u napadu. Zadržao nekoliko lopti. A ulazi igrač s brojem 17. Joaquim Peyoto. Dobar posao odradio ovaj napadač Minha. Da, jako mi se dopada, ali dosta neiskorišten. I dalje mislim da treba napadačku Portugal igrati, mada sad kada se završi turnir I Portugal bude prvi, pokaže se da je trener dobru taktiku napravio jer je rezultat mjerilo. Ali mislim da bi nogomet bio bolji kada bi se igrao hrabrije, sa više rizika. Sa 18. minuta, evo sada novo poigravanje ovdje, Pfefferschmidt gubi loptu, evo igrač koji upravo ušao, Peyoto, izborio je udarac iz kuta. Naravno sada će trener Portugalaca koristiti sve mogućnosti kako bi oduzeo što više vremena, tako da ćemo vidjeti novu izmjenu, vrlo vjerojatno, U 90. minuti, već je dole spreman još jedan igrač. Tamo su Oliveira I Ribeiro, zadržavaju vrijeme, maksimalno koliko mogu. Evo, bit će sada I zbog toga žuti karton za Ribeiro, ako se ne valjam. Evo I prilike za posljednji, jedan od posljednjih napada njemačkog sveučilišta Bochuma. Naravno, duga lopta prema napred odmah. Prije Pfefferschmidt. I bit će to ubacivanje sa strane za Minho I prilika za novu izmjenu. Popularne taktičke izmjene. Tako je, naravno, izmjene Ali koje će uzeti taktičko vremena. Taktičko u smislu vremena. I izlazi igrač brojem 19, Vitor Ribeiro.
a ušao igra s brojem 3, Žil Castro, koji će biti onaj korektor ispred zadnje linije, takozvani čistač ovih otpadaka, ovih ničih lopti. Sada ne ide na tu loptu Pejoto jer je bio u zaleđu. Ušli smo u prvu minutu sudačke nadoknade od 4 koliko je produžio glavni sudac Pirčeja. Vidimo Pfaffenschmidt, neugoda lopta na prvu vratnicu. Kako su se zadnje dvije minute rastrčali igrači, ne izgledaju umorno. Evo sada ide i vratar Foher na ovaj udarac iz kuta. Gotovo svih 10 igrača je sada u kaznenom prostoru Portugalskog sveučilišta. Gaspieri natrag i vraća to samo u ruke. Da vidimo sada da li će se odlučiti Portugalci možda tražiti taj treći pogodak. Gaspieri opet. Odličan dupli pas Pejota i Araujo. Troši vrijeme. Araujo tamo. Ipak lopta za Bochum. Devedeset i druga minuta. Još nešto malo više od dvije minute imaju igrači Bochuma vremena za napraviti ovdje možda nekako slobodno možemo reći malo čudo i vratiti se u igru, izboriti 11 terce. Traži se Merc. I sada evo sada dobre prilike, međutim nije to primio Vibe. I evo novog ubačaja sa strane za Bochum. Sada prilika da vidimo i čiste ipak to Portugalci, očistio je to Oliveira. I sada će ju polako to izvesti igrači Minha, koji će odraditi ovu posljednju treću zamjenu. Ući će igrač s brojem 10, Fabio Rego. A izlazi Agostino Suarez. Naravno ovako laganim korakom kako bi uzeo što više vremena. I ulazimo u posljednju minutu sudačkog dodatka. Već su svi ovdje na klupi Portugalskog sveučilišta na nogama, čekaju taj posljednji zvižduk i veliko slavlje. Međutim, trebaju odraditi još ovih posljednjih 35-40 sekundi. Evo i posljednje, da vidimo sada i posljednji napad je Bovjak. Naravno, odmah duga lopta prema svojim suigračima. Evo ide još jednom i vratar Foker prema naprijed. Biće evo novi. Ovo su što su iz televizije. Tako zvani pametni žuti kartoni. Da, dio ove stvari su sad Njemci, odnosno Portugalci, zaslužili primiti gol radi ovakvog nesmornog poteza. Da, evo sada da vidimo, ovo je vjerojatno posljednji ubačaj Kaspari. Traži tamo, međutim, lagan posao za Joao Ferreiru i bit će ipak udarac iz kuta. Biće ipak udarac iz kuta za Bochum. Posljednja prilika, vjerojatno, za njemačko sveučilište. Neugodan udarac i sada umalo Foker
Čak mislim da je golman zasmetao svojim igraču. Sada tamo da, Foker. Da li smo dobro vidjeli. Da vidimo još jednom, da, Foker i Mengart su bili zajedno u duelu. Foker je na kraju pucao, nije to bio loš pokušaj. Međutim, ostaje 2-1 i vjerojatno nas sada očekuje i posljednji zvižduk glavnog sudca Mirče, koji samo čeka ispucavanje vratara Joa Martinsa i tako. Evo, veliko slavlje može početi ovdje na stadionu Lučkog. Sveučilište portugalskog Minja. Pobjednik je ovogodišnjeg izdanja Europskih sveučilišnih igara u turniru u nogometu. Mislim da je Portugal puno, puno kvalitetnija ekipa. Mislim da su nam puno ostali dužni. Ne radi umora, nego radi igre. Ali kada se osvoji turnir, onda nema zamjerki na taktiku. Volio bih kad bi mi treneri razmišljali više napadački nogomet demonstrirali. Ali čestitke Portugalu, mislim da su puno, puno kvalitetnija ekipa od Njemaca. Tako je, čestitke i jednima i drugima. Mislim da su nam prezentirali i ponudili vrlo dobar nogomet. Nogomet koji će ostaviti puno toga za budućnost o kojoj smo i pričali. Nadamo se i da će i naša sveučilišta u budućnosti biti među ovim najboljima, iako je Osijek evo bio ove godine četvrti, Zagreb peti. Možemo biti ponosni na njih i pohvaliti i njih. Ovo su i najbolji trenuci utakmice, naravno sada ih upravo možete gledati na svojim ekranima. I tako da polako privedemo ovo kraju. Portugalsko sveučilište Minje na kraju u finalu pobjedilo Bochum 2-1. Strjelci za Minju bili su Pedro Oliveira i Joan Araujo, dok je strjelac za Bochum bio Bengsch. Na kraju 2-1 i prvi naslov za Portugalsko sveučilište Minje. Toliko sa komentatorske pozicije. Cijenjeni gledatelji, ovdje iz Lučkog, lijepi pozdrav i ugodan nastavak večera. Lijep pozdrav.